Promovira se ekologija, najavljaju se posebni režimi vožnje oko povijesne jezgra, vlasnicima električnih vozila otežava se jer do pojedinih punionica ne mogu doći. Evo što se tiče Pašćane, od nedavno, ne znam sad točno od kojeg datuma, se može vidjeti da je tu postavljena rampa s jedne strane, s druge strane lanac, tako da je teško pristupiti tom parkingu. Moram naglasiti da do sad meni osobno svaki put su taksisti bili pri pomoći, ali bi se često dogodilo da trenutno na Pašćani nema taksista, nego su parkirani na pilama, pa bi trebao ostaviti auto tamo kod lanca, pješke do njih. I naravno, evo, ja osobno mogu reći da nikad nisam imao problema, lijepo bi ih zamolio, oni bi mi otvorili, ali znate kako je zima, neka ste i s djetetom. S obzirom na to da punionice pripadaju Hrvatskoj elektroprivredi, poslali smo mail HEP-u, a pristigao nam je prilično kratak odgovor. U dogovoru s gradom Dubrovnikom u tijeku je preseljenje navedene Elen punionice na novu, jednako frekventnu lokaciju, koja će korisnicima omogućiti pristup punjenju. O svemu smo pitali gradonačelnika Mata Frankovića. Kaže kako električne punionice na Pašćari prvotno uopće nisu bile namijenjene širokoj javnosti, već samo za taksi vozila, no potvrdio je navode HEP-a o izmještanju. Mi smo predvidjeli lokaciju gdje se plaća parking i u konačnici da tamo bude izmještanje. Zašto na toj lokaciji? Još jedan razlog je tome. Naime, vrlo skoro ćemo predstaviti cijeli program sustava posebnog prometnog režima oko grada, što znači da će i ti automobili koji se pune na električnim punionicama morati biti u sustavu posebnog prometnog režima. Riječ je o parkingu koji je u ljetnim mjesecima najskuplji u gradu. Do sad je sat koštao 75 kuna, dok je zimi cijena nešto niža. Daničić pozdravlja ovu najavu gradonačelnika, no kaže kako se premještanjem javlja i niz pitanja. Ja sad onda ne razumijem, znači ljudi koji žele puniti tu svoje vozilo, je li oni moraju, znači, platiti parking uz to, ili evo ne znam koja je politika grada i šta je cilj. Svjedoci smo svi koji malo putujemo i koji smo možda živjeli negdje vanka, da se nekako ljudima koji imaju električna vozila nekako olakšava to sve. Dok evo ja ovdje, nažalost, mogu primijetiti da nije tako. Po meni, sad ne znam jesam li ja u pravu, znači te punionice bi trebale biti dostupne svima koji žele to koristiti. Imamo dosta stranaca koji dolaze i koji žele koristiti punionice i naravno platiti na tim punionicama punjenje. Vlasnik električnog vozila kaže kako postoji malo širi problem, a to je da dio punionica na drugim gradskim lokacijama često ne radi. U svakom slučaju, najava o novoj lokaciji punionice za sad je dobra vijest, no ukoliko je istina da će do izmještanja doći za svega nekoliko tjedana, kao što je najavio gradonačelnik, na gradu je da svim vlasnicima osobnih električnih automobila pojasni sve detalje, to je da se razjasne uvjeti pod kojima će moći do punionica.